Vama je 17 godina. Yes. S kim ste vi u konfliktu da vi morate praviti film o pomirenju? Kod nas je ovdje bio specifičan sukob, ali svi smo mi služili svome narodu. Ne možemo reći da nismo. Ja sam zapravo žrtva rata. Mene rat uvijek asocira na gubitak. Moj otac je streljan. Dobro, brate, ja tebe razumijem ako bi ti mrazio. Pa što me razumiješ? Ova omladina ovdje što je došla da nas posjeti danas, ima ih sa svih krajeva iz Bosne i Hercegovine, raznih vjera i nacija, ali nikom na čelu ne piše koji i šta je, draga braćo i sestre. Rekli ste, pokušavaju napraviti građansku državu u kojoj jedan narod vlada drugim. A ovdje nam sad pričate o suživot, pa mene zanima kako biste nam sad objasnili ko, šta, ko kome tu čini zlo i na koji način.